Robert Maračić, predsjednik kulturne zajednice grada Svete Nedelje. 2023. godinu završili smo sa jednim tradicionalnim božićnim koncertom koji kulturna zajednica već duži niz godina priređuje. Radi se o božićnom koncertu koji se održava u sportskoj dvorani uz osnovnu školu Vladimira Deščaka, koji je zapravo nekakva završna svečanost cijelogodišnjeg rada, nekakva završna priredba kojom sve članice kulturne zajednice zajednički zapravo priređuju za naše sugrađane, poklanjaju za Božić, za novogodišnje blagdane i na taj način dakle proslave zajednički Božić. Kulturna godina, ajmo je tako nazvati, u Svetoj Nedelji sad već isto tradicionalno zadnjih par godina kreće sa Noći muzeja, sa jednom zapravo globalnom pojavom, globalnom manifestacijom u kojem se dakle muzeji otvaraju široj publici, otvaraju svoje funduse, otvaraju svoje zbirke. Sveta Nedelja naravno nema muzej, bar ne još, međutim ima dovoljno kulturne baštine koje je vrijedno predstaviti, pokazati i učiniti dostupnim našim građanima. Tako i ove godine, dakle, knjižnica, sad već 3. godinu za redom, organizira tu manifestaciju na svetonedeljskom području u dakle, jednoj ulici, jednom potezu gdje je nekoliko različitih izložbi, nekoliko različitih događanja se odvija tijekom ove večeri i građanima dakle otvoreno da sudjeluju na taj način u svim tim kulturnim priredbama, manifestacijama. Ove godine se uključili su po prvi puta dakle i naši vatrogasci koji su predstavili memorabilije vatrogasnog tipa, njihovu opremu, tehniku, oznake, odnosno prišivke, nekakve stare dakle albume su otvorili i tako dalje. Znači tu je naša stara zastava, znači društvo je staro 98 godina, neprekidno radi, znači bez prekida. Oprema dole koju je vatrogasac nosio u vremenu 70-ih, odnosno 80-ih godina. Znači ovo je zanimljiva spomen knjiga koju nam je donirao naš osnivač Josip Jordan iz Kerestinca i tu je opisano uopće kako je nastala ideja da se osnuje 99 Sveta Nedelja, a kaj je bitno zakaj vatrogasci. Zbog toga kaj vatrogasci su bili udruga koju su ljudi trebali. U onom momentu su trebali jer je bilo puno požara, a nima ko gasiti. Onda su kad su oni ostavili vatrogasce, onda nakon vatrogasca oni su vam počeli sa školom. To znači ljudi su bili nepismeni i onda vatrogasci su bili učitelji koji su bili u nekom mjestu koji je onda znači učio, upismenjavao te ljude. I stvarno su doveli do toga da je bilo skoro pismenost 100%. Naravno, tu su uvijek članice i članovi ogranka Matice Hrvatske sa svojim likovnim izložbama koji se može pogledati u Centru za posjetitelje Svete Nedelje. Vrlo dragocjena starinska kuća obitelji Dekanić, odnosno Grlević, ovdje u Svetoj Nedelji u ulici Marijana Stilinovića, koja odiše svojom originalnošću i izvornošću. Dakle, stvarno jedan etno duh starinske svetonedeljske kuće se može ovdje obići vidjeti stare uporabne predmete, način vidjeti, zapravo osjetiti duh kako se živjelo nekad u Svetoj Nedelji. Ja se zovem Dragica Dekanić, rođena sam u ovoj staroj hiži gdje je rođen i moj djed. Ovu kuću sam naslijedila od svojih pradjeda, od djeda i svojih roditelja i ostala je u izvornom obliku. Kuća je stara preko 160 godina, sagrađena je od cigle i imala je prva u Svetoj Nedelji struju. Jako sam ponosna na ovu kuću. Održavamo je koliko god možemo da nam što duže potraje. Ovu noć muzeja sam pripremila na nagovor, odnosno na molbu gospodina Maračića, koji je naš kulturnjak. Radila sam puna 2 tjedna da bi bilo što ljepše da prikažem kakvo bogatstvo ima naša Sveta Nedelja.
A mi ovdje u knjižnici Mihaela Šilovoda ove godine smo posvetili izložbu kulturnoj baštini zapravo Republike Hrvatske, glagoljaštvu, kao jednom specifičnom zapravo za hrvatsko podneblje obilježju kulture, gdje smo danas izložili dakle, vrijedne pretiske onih dijela koje su zapravo izuzetno značajna za hrvatsku kulturu, kulturnu baštinu, poput misala po zakonu Rimskog dvora, Hrvojevog misala, zatim brevijara Vida Omišljanina i sl.